Čišćenje ravne ploče na šporetu može predstavljati izazov zbog staklene površine koja je podložna grebanju, naročito ako se koriste abrazivne krpe i snažna sredstva za čišćenje. Stoga vam otkrivamo kako da na veoma jednostavan i brz način očistite ravnu ploču za kuhanje. Koristite bilo koje sredstvo namijenjeno za uklanjanje masnoće i tvrdokornih naslaga. Nanesite na radnu površinu i prelite sa 100 ml tople vode pomiješano sa jednom kaščicom sode bikarbone. Ravnomjerno rasporediti i prekriti prozirnom folijom. Ostaviti da djeluje 1 sat ili preko noći za još bolje rezultate. Sklonite prozirnu foliju i lagano očistite radnu ploču. Prebrišite vlažnom krpom i vaša radna ploča će vam biti zahvalna. Ako želite još ovakvog ili sličnog sadržaja, besplatno se pretplatite na kanal i podijelite ovaj koristan sadržaj i sa svojim prijateljima na društvenim mrežama. Do sljedećeg videa, lijep pozdrav!